vas, evo kažete HDZ korupcije, to u Splitu oko vaših se potresa nekakve seks afere. Smatrate li da je vrijeme da se gospodin Bulja odrekne gospodina Ivoševića? Je li mu on potencira na bombu? Puljak je Ivoševića izabrao, s njim će ili dobiti ili izgubiti ove izbore. Međutim, moram reći nekoliko drugih stvari ako mi dopustite. Uvijek sam isticala da javna dužnost obvezuje. Obvezuje kako one koji ju nose, tako i kandidate. To po meni znači da svatko ko neku javnu dužnost obnaša ili želi obnašati mora se odreći nekih stvari pa i nekih sloboda i prava koje načelno imaju svi građani. I mora pokazati jednu dozu zrelosti i ozbiljnosti, a čini mi se da su se možda naši kandidati u tom smislu, dakle u ovoj zrelosti i ozbiljnosti, malo pokliznuli. No s druge strane, ovdje imamo jedan HDZ i njegove satelite kao političke strukture koje podrivaju vladavinu prava, državne institucije, prostor osobnih sloboda svih nas. I u tome što rade, sada su prešli onu granicu koju bi svi mi kao društvo, pa i kao političari, smjeli dopustiti. Dakle, ovdje se više ne radi ni o Luki ni o Bojanu, ovdje se radi o tome hoćemo li kao društvo dopustiti da paraobavještajno podzemlje, koje kakve kriminalne strukture, ulaze u prostor privatne i konsenzualne korespondencije. Ako to dopustimo, ovo više neće biti niti država, niti moderna država, niti bilo što gdje ćemo mi kao obični ljudi moći uživati prava i slobode koje bi nam po Ustavu i zakonima načelno trebale pripadati. Dobro, ali pozivanje na seks maloljetnice za vas je samo obveznuće, ozbiljnosti i zrelosti. A kako očekujete od mene koja pripadam ipak jednom drugom svjetonazorskom spektru da negiram vrijeme u kojem svi mi živimo? Ili ćemo naprosto dopustiti da lažno to... Dopustite da dovršim. Vrijeme u kojem mi živimo, kad kažem vrijeme, mislim na 2022. godinu, hoću li ja reći da danas djeca, bez obzira što osobno o tome mislim i kako ću ja svoje kćeri odgajati, ali hoćemo li mi sada jedni drugima lagati u oči i govoriti da djeca ili djevojke od 17 godina ne ulaze i ne upuštaju se u intimne odnose? Je li to tema? Trebaju li to raditi političari na ovakav način u kampanji? Rekla sam što o tome mislim. Ali se protivim tome da imamo dvostruke moralne standarde ili da licemjerno govorimo o našem društvu drugačijim jezikom od onoga kako ono stvarno izgleda u stvarnosti. Kako bi ja danas sutra ušla među mlade i govorila im kakvu im državu želim ostaviti u nasljeđe, a istovremeno tolerirajući političarima da ulaze u privatne korespondencije, pa ako hoćete i intimne fotografije djevojke od, ne znam, 17-18 godina. Što god ja o tome kao žena mislila i majka. Ja se iskreno nadam da je što manje takvih političara na našem. I ja sam rekla što bi političari smjeli ili ne bi smjeli. Rekla sam da javna dužnost obvezuje i da prava koja si smije priskrbiti jedan političar moraju biti drugačija, stroža, nego nešto što ima svatko od nas. Ali reći da primjerice, ne znam, neki vaš snimatelj ili kolega novinar ne može prići djevojci od 17 godina, ja mu mogu reći da je dripac, recimo. Mogu mu reći da možda nema dovoljnu razinu samouvjerenosti da se bavi sa zahtjevnijim ženama svojih godina. Ali negirati činjenicu da kad uđem u bilo koji kafić, vidim muškarca od 30 godina kako zavode 10 godina mlađe, bi naprosto bilo nevjerodostojno, neistinito. To nije stvarnost koja nas okružuje. A političarima, političkim strukturama koje se pozivaju na svoje katoličko domoljublje i neke moralne principe po kojima oni sami prvi u svom privatnom životu ne žive, jer imaju, ne znam, druge brakove, imaju djecu svojih ljubavnica i čitav niz drugih afera. I reći da je ovo što se događa u Splitu veći problem od svih korumpiranih ministara koji nisu privedeni pravdi, niti će možda ikada biti ako HDZ sljedećih 10 godina ostane na vlasti. I reći mladima da će biti veći problem to što se žele s nekim upoznati na društvenim mrežama ili biti malo eksplicitniji u svojim seksualnim slobodama, a ista banda će ih iz godine u godinu, iz desetljeća u desetljeće ponovno ovako krasti. Ja ne bi onda bila političarka kakva želim biti. To je razlika što su vaši ulovljeni.
Evo, ajde dokažite mi ovo što govorite da ovo je sramno. Ulovljeni su u čemu? U seksualnim slobodama. Pa ne... Pa u zakonu... Ne. Ja ništa ne relativiziram i našima sam poručila da bilo tko ko se želi s našom grupacijom natjecati ne može pokazati da je... Čekajte. Ne može dopustiti da je nezreli i neozbiljni dripac koji nije svjestan da je u kampanji. A s druge strane, nezakonit seks sa maloljetnom osobom je kada ona po pravu Republike Hrvatske kada ona ima ispod 15 godina. Dakle, nemojmo u javnosti plasirati stvari koje ne stoje. Čudoređe je jedno, kažem, drugačije je kod ovih katolika koji to zapravo po suštini i sadržaju nisu. Dakle, to je jedna tema. Druga tema je politička ozbiljnost i zrelost u kampanji, a sve ovo ostalo, kažem, mogu ponoviti koliko god puta treba. Ali